Obratite pozornost na Algorand. Što je to Algorand napravio, koji potez su povukli ljudi iz projekta Algorand, što se to dogodilo prije nekoliko dana, više o tome u nastavku. Prije toga ću vam samo reći, novi projekt danas krećemo s njim, to je jedan od tri koja ćemo u sljedeća četiri tjedna lansirati. Instagram, nalog, kriptoteme, zapratite, biti će jako zanimljivo, jedan drugačiji tip sadržaja vijesti, zanimljivosti, informacije, svaki dan nekoliko vijesti će i tamo izaći, tako da ako imate Instagram, uzmite svoj mobitel, naravno kasnije kad završite s ovim videom i zapratite Instagram nalog kripto teme, moram samo reći, budite na oprezu, sad će krenuti skemeri, nikad, nikad, nikad vam neću poslati poruku sa Instagrama ili sa bilo kojeg drugog naloga, tako da kad vam se javi neki kripto teme, samo kliknite onu tipku gdje se blokira i to je to. Mi se vraćamo na Algorand, koji potezi je Algorand Algorand povukao. Algorand je prošle godine povukao jako puno poteza, jel tako? Međutim, što se to sada dogodilo i zašto ja mislim da je ovo jedan jako važan segment u cijeloj priči koju Algorand slaže da bi ona jednog dana eksplodirala. Ovako, zamislite da imate lijek za sidu, on stoji u ladici i jednostavno u, u Africi, u cijelom svijetu ljudi umiru od AIDS-a, nema pomoći, nema lijeka. Normalno, kad nitko živ ne zna za njega u kriptu, u velikim projektima, koliko god ima dobar projekt, ako marketing nije dobro odrađen, jednostavno nema od toga ništa, teško će se probiti u moru projekata. I Algoran je povukao sada strašan potez od 17.1. 17. 17. siječnja na poziciju šefa marketing operacija, znači su doveli osobu koja je 15 godina radila te pozicije u Nike, Whatsappu i Appleu. Ne znam da li ste čuli za Nike, da li imate možda WhatsApp, da li znate koja je to kompanija Apple. Epa, 15 godina iskustva u marketingu u ove tri kompanije objedinjeno, sada će ona prenijeti na algoran. Jessica Tai Chin, ona dolazi, međutim, Algoran je i već prije mjesec dana poukao jedan jako dobar potez, uzeli su jednog od najjačih ljudi sa blockchain.com. Tako da se Minvejig preključio isto timu. Algorand slaže, Algoran slaže, sjećate se sami kako je, je se eksplodirao, koje je Coinbase ko im imao mega projekte kad su oteli Facebooku jednu od najjačih žena za marketing, koje su projekte tada krenuli raditi, suradnje sa Mr. Beastom, ra razno razne projekte. Znači, to su sad ti mozgovi i ekipa koja radi projekte, grupirali su se, napravili su projekte, e, imaju blockchain, tokene, koine, sve živo, tržište je dolje u bear marketu, znaju da dolazi vrijeme euforije, znaju da će doći vrijeme kad će onaj fear and greed sat, samo ono ko kad date gas u autu, samo će ovako fear and greed otići i oni znaju da im je potreban dobar marketing kad krene euforija, kad krene ekstaza i zato respekt za ovaj potez iz